reagirali. Možda je išla neka ispreka? Pa, kao prvo, znači reći ovo, znači kao prvo, naravno da mi je žao, i to sam rekao i vaterpolistima jučer, i reprezentaciji koju sam primio u Palači Dverce, jer da sam znao da postoji bilo kakva želja, očekivanje vaterpolista da imaju doček na trgu u gradu Zagrebu, naravno da bi se taj doček dogodio i da bi ga mi organizirali, sami ili sa vladom. A ono što je do sad bila praksa, kada gledamo, recimo, zadnji doček koji je bio, a to je bio doček hrvatske nogometne reprezentacije nakon svjetskog prvenstva u Katru, jest da smo taj doček organizirali zajedno, znači vlada i grad Zagreb. E sad, zašto nije bilo, znači pojavile se neke informacije da je bila nekakva pisana komunikacija, neki dopisi prema gradskoj upravi, od nekih aktera, ja ću još jednom reći, nikakvih pismenih komunikacija prema gradskoj upravi vezano za doček nije bilo. Navodno je bila nekakva komunikacija telefonom na nekim nižim operativnim razinama, međutim nije uopće došlo to do nas i ne znam zašto nije došlo, jer smo mi zadnji doček organizirani i komunicirani na najvišim razinama. Ja konkretno sa ministricom ili konkretno i sa drugim uredima i vlade itd. Znači zajedno smo organizirali.